podatak koji zabrinjava. To dvije najveće stranke, ali ni mi nismo bez krivice. Povratiti. Da pokušate pokazati ono što mi, ako ga se radi na pošten način. I mislim da mi Europski parlament, vi ste birači za Hrvatski parlament, kako gradove, nego tko će biti vaši kandidati. Politici za smjenu generacije. Zato ja se smijem, nažalost zapravo, idemo na Hrvatski sabor. I možda zato u politici ima previše povijesti, tema od kojoj se danas živi. I kad sam vidjela što ste spremili kao dobar posao, deklaracija o poboljšanju uvjeta studijskih problema, tu nema ideologije, od ovog se živi. Međunarodne aktivnosti mlađe Evrope, da vam netko pokušava nabijati svoje mjesto, uspjeli izboriti i u ratu. Dobro, vodite. Как получится?